Excuse me. Can I have your attention, please, for one more time? She tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night in a song. There is someone you should talk about. Завершили 11 лет, и очередь.
samome početku natjecanja bilo je 20 formacija, međutim u prednatjecanju ovih 12 izborile nas u polufinalu. Kako sam rekao, 7 formacija ćemo vidjeti još jedno večeras u finalu svjetskog prvenstva. Za sporica sudaca i delegat su završili svoj posao, ocjena je 45-64. On je prvaj pojim 6.5. I dolaze na prvo mjesto, first place for Bunny Girls. Starter broj 9, number 9, Fresh, Czech Republic.
svih 7 sudaca i delegaca u klubu. Ocjena je 44 i 27. Drugo mjesto za Sarajevo. Sa startnim brojem 14, Pontin, Party Girls, Anđeli. Express, Hungary.
će i sedmi sudac zaključiti svoju ocjenu, onda ćemo vidjeti koliko su gošće iz Mađarske dobili za svoj nastup. Da je ocjenjeno, rezultat kaže... We'll be right back.
Thank you.
oni će pričekati svoje ocjene. Thank you.
pokrovitelji da